Šesterokutni kasnogotički renesansni kaštel ostatak je velebnog zdanja iz 15. stoljeća. Naime, utvrda Stari grad Kaptol središte požeškog zbornog kaptola Svetog Petra utemeljenog između 1223. i 1230. godine, a pripadala je tada biskupiji u Pečuhu. Stari grad u Kaptolu jedna je od najstarijih građevina, sakralnih građevina na ovom području, koja svjedoči o našem identitetu i našem trajanju na ovim prostorima. Prema nalazu konzervatora, građena je u prvoj polovici 15. stoljeća i to pod utjecajem kasnogotičke arhitekture s naznakama renesanse. Kaptolsku su utvrdu 1537. godine osvojile Osmanlije, par dana poslije i samu Požegu, a Požega nakon toga postaje središte Sandžaka za područje od Save do Drave. On nije razoren za vrijeme Osmanlija, samo je crkva koja je bila unutra razorena i nakon Turaka on je postao sjedištem, osobito u 18. stoljeću, novih crkvenih sadržaja. Srijemska biskupija bila je tada najsiromašnija u monarhiji nakon oslobođenja od Osmanlija, pa je carevina dodijelila srijemskom biskupu tu utvrdu i on je rezidirao u toj kaptolskoj utvrdi sve do 1773. godine, kad je sjedinjena sa Đakovačkom ili Bosanskom biskupijom. Stari grad teško je stradao i u Drugom svjetskom ratu. Poslije toga više nikada nije bio obnovljen. Požeška biskupija odlučila je spasiti od propasti ovo vrijedno sakralno fortifikacijsko zdanje. Proteklih godina slijedi izrada dokumentacije za obnovu te ishođenje potvrde glavnog projekta, a biskupija postaje glavni investitor i stječe uvjete za nastavak obnove. Mi želimo u tu tvrđavu smjestiti knjižnice povijesne, kojih ima relativno dosta na području Požeške biskupije, u našim župama. To znači, to su knjižnice uglavnom iz 18. stoljeća, koje su služile tada svećenicima i drugima u nastojanju oko obnove ovih prostora. Mnogo je toga nestalo, ali još uvijek postoji. Biskup ističe, ova utvrda bit će i središte povijesnog arhiva. To su opet arhivi koje smo zatekli na području Požeške biskupije u našim župama i u drugim ustanovama koje treba spasiti. Za obnovu ovog bisera srednjovjekovne arhitekture ove godine i Ministarstvo kulture izdvaja 150.000 kuna, no za potpunu obnovu čini se trebat će milijuni i godine. Naš katedralni kaptol ne može svojim sredstvima obnoviti jer ono što se dobiva od države, to je redovito svake godine 100 ili 150.000, time se konzervirao grad i nešto se obnavljao. Vjerujem da ste vidjeli da se crkva jednim dijelom obnovila, ima krov, stavljen je zaštitni sloj na nju. I drugo, ono što je u pripravi da bi se ona mogla osposobiti za liturgijsku upotrebu i za kulturne potrebe. Konačni cilj je aplicirati projekt obnove Kaptolskog starog grada prema europskim fondovima, a ovako bi po završetku trebao izgledati.